Genomenon gar creison logu, to eidos tis nosu, tate alach aleputeros, eka ta ten antropian pisin prosepipten hecasto. Kai alo parelipei, katekeinon ton chronon uden ton eothoton, hode kai genoito estuto eoteleuta. Etnison de hoi mena meleia, hoi de kai pani terapeuomenoi. Hente ude, hen kateste, iama hose ipein hoti hren, prosferondan sofelein. Togar topsinen ankon alon tuto eblapten. Somate autarkes, hon uden diefame pros auto, ischios peri eas geneias, ala panta psinerei, kai ta passe diaite trepeuomena. Proton te erpse, kai estala, te polei epi pleon anomias to nosema. Raun gare tolmatis, ha proteron apekripte to mekate donen pojein. Vrsta bolesti bila je gore nego se da opisati. A inače je svakoga napadala teže nego što je ljudska narav to podnosila. I nijedna druga bolest nije dosađivala u ono vrijeme. A ako bi koja i nastala, prelazila je u ovu. Umirali su i oni zanemareni i oni brižno njegovani. Nije bilo ni jednog lijeka za koji se moglo reći da će koristiti onima koji ga budu uzimali. Jer što je jednom koristilo, to je drugom uškodilo. Nijedno tijelo nije očito bilo dovoljno otporno protiv te bolesti, bez obzira na jakost ili slabost. Jer ona je grabila sve, pa i one koji su se liječili strogim načinom života. Bolest je dala povoda i za veća bezakonja u gradu, jer se pojedinac lakše usuđivao da po miloj volji radi ono što je prije tajno činio. Tebanci, sugrađani, Kadmovi potomci, što se to događa? Kao da čujem neki plač u daljini. Ja, Edip, vaš kralj, vaša vlada i vaša vlast, želim znati kako vam mogu pomoći. Pa bešćutan bih bio kad me vaša patnja ne bi u srce dirala. O Edipe, pa gospodaru ovoga kraja, kako i sam znaš, naš grad se već duže vrijeme silno muči. Iz crne dubine se nad nas nadvila grozna smrt. Nitko više pomoliti glavu iz svoje kuće ne smije. Grad ošinu i bije bog vatronoša i ta mrska bolest zbog koje se prazni Kadmov dom, a cvilom i plačem bogati se crni had. Zato smo te pozvali. Ne mislimo da si bog, ali prvi si nam čovjek u životnim nevoljama, kao i suđeno je nam sreći. Jer čim si došao, grad tebe si oslobodio od zla koje nam je činila nemila pjevačica Sfinga. To si učinio bez da smo te mi molili, nego sam od sebe s Božjom pomoću. Zato, Edipe, ti snažna glavo sviju nas. Svi te molimo, pomozi nam i sad. Vidiš da te još uvijek spasonosnim smatramo, a propadnemo li sada od ove napasti, tvoje se vladavine nećemo sjećati. I zapamti da je ljepše vladati ljudima nego praznom zemljom. Ta ništa ne vrijede ni grad ni brod bez ljudi. Sve znam. Nije mi nepoznato to što govoriš. Ali vjerujte mi, koliko god patili, nitko od vas ne pati kao ja. Jer vaša bol se tiče pojedinca, a moja duša žali grad, pa tako i mene, ali i tebe i sve vas zajedno. Zato nemojte misliti da ste me probudili iz nekog dubokog sna. Već dugo i sam plačem nad time što je zadesilo ljudski rod. Zato sam ženinog brata Kreonta od Delfe poslao, da pita Boga kakvom riječju ili djelom da spasim ovaj grad. Već se brinem jer ga toliko dugo nema. Učiniti ću sve što mi nalaže Bog. Izvanje bolesnih. Čim netko od predstavnika zdravstvenih organa ustanovi da osoba zaražena kugom, ta će osoba istog dana biti izdvojena u istoj kući. Ako izdvojena osoba ne umre, kuća će ipak mjesec dana biti zatvorena nakon što je bolesnik ozdravio. Pokapanje mrtvih. Pogrebi će se odvijati prije zaska ili nakon zaska sunca. A prisutni će biti samo predstavnici crkve ili javne uprave.
Nitko od susjeda ili prijatelja ne smije pratiti ljesu crkvu, niti ući u kuću preminuloga. U suprotnom će njihova kuća biti zatvorena, a oni uhapšeni. Davanje na znanje da je bolest u kući. Čim se u kući netko požali na simptome bolesti, gospodar svakog domaćinstva će o tome obavijestiti predstavnika zdravstvenih organa unutar 2 sata. Zatvaranje kuće. Ako netko posjeti zaraženu osobu, odnosno uđe u kuću zaraženoga što je zabranjeno, kuća u kojoj on živi će se zatvoriti nekoliko dana prema uputama zdravstvenih organa. Edipe kralju, evo ga. Javljaju mi da je stigao Kreont. Kreonte, s kakvim glasom nam od Boga dolaziš? Kakve vijesti donosiš? Dobro, Edipe. Kako glasi ta vijest? Reći ću ti što sam od Boga čuo. Gospodin Feb nalaže da prokletstvo ove zemlje moramo goniti. Ne smijemo ga više hraniti. Koje prokletstvo? Moramo ga prognati ili ubojstvom vojstvo okaljati. Jer ta krv od teškog zločina uništava grad. Ali o kome govoriš? Kralju. Prije nego što si ti preuzeo vlast, ovdje je vladao Laj. On je poginuo, a sada jasno kaže Bog da se njegovim ubojicama trebamo osvetiti. Kako ćemo naći traga toj davnoj krivnji? Kaže Bog da su ovdje, u ovoj zemlji. A što tražiš, to je nađeš. Za što ne mariš, to je nestane. Gdje je Laj pao te zločinačke ruke? U proračište je krenuo, ali se s tog puta nikada nije vratio. Postoji li netko tko je sve vidio, neki svjedok? Svi su poginuli, osim jednog. A taj ništa osim jedne stvari nije znao reći. Pa što je rekao? Jedna stvar nam može otkriti puno toga. Rekao da su Laja ubili razbojnici. Ne jedan, nego više njih. I niste uspjeli saznati što se zapravo dogodilo? Sfinga nas je prisila da se brinemo oko njenih zagonetki, a ne da mislimo na ono što je prošlo. Zato ću ja sad ponovno otvoriti taj slučaj. I biti ću saveznik koji Bogu pomaže. I neću to učiniti samo zbog budućih generacija ovoga grada, nego i zbog samoga sebe. Jer tko god je ubio Laja, možda će jednom i na mene htjeti dići ruku. Sada je vrijeme da svatko krene svojim poslom. Hosefa Teohomenos, tu deklije foibos apolum. Bede catulim poio, carenum ho omenosker. Tos moisine hon amfere feate faretren, eclang sandar oistoi, epomon ho omenoio. Auto kinet gentos, hodei enicti eoicos, heset epeita paneut geneum metadion heeke. Deine declange, genetorgire oio bioio, ureasmen proton epoheto caicine sargus. Auta repeita utoisi belos ehepeuke se fieis, bala iei de pirai, nikion caiuntut hameiai. Eine marmenena stratonoheto celant heoio. Takvu molitvu reče i Feb Apolon ga čuje, te on u srcu ljud s visina olimpskih siđe, luk na plećima noseć i tulac ozgo i ozdo zatvoren. Strijele njemu na plećima srditu zveknu, kada se maknu sam, ako račaše naličan noći. Odlađa nastavno zatim, posadiv se izbetne strijelu med njih, i njegov luk zazvekeće srebrni strašno. Najprije gađa se mažge Apolon i pseta brza, onda i naljude same oštroortu odapne strijelu. I tad učestaju gorjet mrtvaca lomače silne. 9 su dana Božje po vojsci padale strijele. Vi molite, boleštini tražite lijek. Što molite, to ćete i dobiti. Spas, lijek od zla tog. Molim vas, tko god zna nešto o tome kako Laj i od koga pogibe, neka mi sve javi. Ako se neko boji sam protiv sebe tužbu podnijeti, neka zna da ga ništa drugo neće snaći nego da će iz ove zemlje morati otići. Znate li opet, ubojicu iz druge zemlje, ne tajite. Nagradit ću vas i u ime grada vam zahvaliti. Zatajte li ubojicu i pogazi li netko moj nalog i straha za druga ili prijatelja, poslušajte što ću takvima učiniti. Toga čovjeka više nitko neće smjeti u svoju kuću primiti, niti ga na ulici pozdraviti. A kako vrijedi za vas, tako vrijedi i za mene. Nalažem vam da sve to učinite za mene
za Boga i za ovu zemlju koja sada bez plodova propada. Čak i da vam Bog nije naredio da tražite ubojicu, ne bi bilo pravo to pustiti bez osvete. Jer Laj je bio prvi čovjek ovoga grada. Vlast koju je on imao, sada imam ja. U braku sam sa njegovom ženom, a njihovoj bi se djeca već rodila da mu život ne zatre zla kob. Ja ću se zato toga posla primiti kao da mi se o rođenom ocu radi. Pronaći ću onoga koji mu je svojom rukom zadao smrt. Ali evo, dolazi Boži vrač Tirezija. Samo je njemu od ljudi usađena istina. Tirezija, ti znaš sve. Što je javno i tajno. Što je na nebu i na zemlji. Zato makar ne vidiš, razabireš zašto je stradao ovaj grad. Gospodine, samo u tebi nalazimo pomoć. Spas. Feba smo za savjet pitali, a on nam je rekao da ćemo spas od te bolesti pronaći samo ako otkrijemo te kaznimo Lajeve ubojice. Pomozi nam, dobri vraću. Spasi sebe i grad. Spasi mene, ali spasi nas i od svake ljage i sramote mrtvoga kralja. Ne dolazim rado. Sramota je kada pamet pametno me ne koristi. Što to govoriš? Ne razumijem. Pusti me kući. Ne odlazi! Ako nešto znaš, reci, molimo te, klanjajući se. Svi skupa nemate pameti, a tajnu ja nikada neću reći. Da tvoga ne odam zla. Što to govoriš? Znaš, a nećeš reći. Nego nas izdati misliš. Upropastiti grad. Rastužiti sebe, a ni tebe neću ja. Zašto uzalud pitaš? Od mene ništa nećeš doznati. O gade jedan! Pa reci već jednom što znaš! Zar ćeš zaista tako tvrdi neumoljiv biti? Čud moju koriš, a svoju ne vidiš kakva je. Pa tko se ne bi ljutio kad čuje riječi kakvima ti sada vređiš grad? Saznat će se sve na kraju, makar to mukom krijem ja. Što će se saznati? Ne bih li ja to trebao znati? Dalje neću govoriti, a ti se najvećim gnjevom ljuti ako hoćeš. Da, ljud sam i reći ću ti točno što mislim. Ti si ubojstvo Lajeva smislio, samo što to nisi svojom rukom napravio. Da slučajno vidiš, rekao bih da si ga sam i ubio. Zar zbilja? Tako misliš? Dobro me slušaj. Drži se svojih riječi i zapovjedi, pa od dana današnjeg ni građanima ni meni više ništa ne govori. Jer ti si ovoj zemlji zlotvor najveći. Kako se usuđuješ tako govoriti? Pa kako misliš da ćeš sad kaznu izbjeći? Izbjegao sam je već, jer snažno čuvam istinu. Kako si došao do te istine? Sigurno ne i vještinom svojom. Ti si mi pomogao, a sada me prisiljavaš da ju kažem na glas. Pa reci već jednom! Ubojica kojeg tražiš si ti i nitko drugi. Stvarno me voliš vrijeđati. Da još nešto kažem, pa da se još više razljutiš. Ajde, molim te! Dakle, ti nisi svjestan da s najdražim na sramotno živiš. Nisi svjestan koliko si duboko u zlo ugazio. A tebe stvarno veseli gluposti govoriti. Nisi samo okom slijep, nego i uhom i umom. A ti si jadnik. Grdiš mene kako će tebe uskoro svaki čovjek grditi. Mrak vječni te zastire. Nikada nećeš nauditi ni meni, ni nikome drugome tko svjetlost vidi. Nije tebi suđeno od mene pasti. Apolon je dovoljan. On će to izvršiti. A to su Kreontove ili tvoje riječ? Pa nije Kreon tvoja nesreća, nego ti sam. Kakva li se zavist gaji prema blagoj vještini koju ima? Sada se vjerni stari prijatelj Kreont upota i šulja izbaciti me s vlasti smjera. S vlasti koju sam dobio na dar od ovoga grada, a nisam je ni tražio. Nego reci, kada si se ti dokazao kao sposoban vrač? Zašto građanima nisi pružio spas od kujetine sfinge? Nego ja, Edip, neznalica, dođoh, svrgoh je i sam to do kući, a ne po pticama. I sada me ti s vlasti zbaciti smiješ. Edipe, iako si kralj, budimo sada ravnopravni i na riječi jednakom riječi uzvraćajmo. Nisam tvoj sluga, nego Loksi, i neće me Kreon zastupati. I još ću ovo reći jer me zbog sljepoće koriš. Ti gledaš, a vidi dokle si u zlo ugazio. Ti ne vidiš ni gdje si, ni s kim živiš. Zar znaš čiji si? I ne znaš da si dušmanin svojima, im dolje pod zemljom i tu na zemlji. Jednog će te dana kletva majke, oca tvoga sa strašnim krokom, zbića dva iz zemljeve protirati. Sada svjetlo gledaš, a tada ćeš gledati mrak. Koja dolina je, koja planina se doskora neće vikom tvojom moriti.
kad vidiš, kad spoznaš bra, zlu luku u kojoj si ti kući sretno vrativši se uplovio. I ne vidiš ni silu drugih nevolja što će tebe s tobom, s djecom tvojom sravnati. Nema čovjeka na svijetu koji će ikada od tebe nesretnije skončati. Zašto ja ovo moram slušati? Gori mi se, Sočiju! Miči se iz moga doma i moga grada! Pa nisam sam došao. Ti si me pozvao. A nisam znao da ćeš ovakve gluposti govoriti. Teško da bih te inače zvao. Da, tebi se čini da sam lud, ali onima koji su te rodili sam bio mudar. Zagonetno i mračno govoriš. Ništa ne razumijem. Nisi li ti najvrsniji u razotkrivanju zagonetke? Sada mi se rugaš za ono zbog čega me drugi hvala. Ta slava te upropastila. Nije me briga! Spasio sam grad. Idem, vodite me odavde. Odlazi. Tu samo smetaš, a odeš li, nećeš većeg jada zadati. Sad ću reći zašto sam došao, pa ću onda otići. Ne bojim te se, jer ti meni ne možeš ništa. Kažem ti, da je čovjek koga već dugo tražiš, prijetiš mu i obtužiš za Lajevo ubojstvo je ovdje u ovome gradu. On ovdje živi. Kažu svi da je došljak i stranac, a otkriće se da je rođeni Tebanac. No on se tome neće obradovati. Slijep će se, a zdrav je očima bio. I kao prosjak, a bogat je nekada bio. Zaputiti u tuđinu tapkajući štapom. Svoje djeci izići on ujedno će i brat i otac. Ženi pak što ga je rodila i sin i muž. A ocu drugu braku. I ubojica. Sad u kuću odi i razmišljaj o svemu što sam rekao. Ako otkriješ da sam lagao, tada reci da ne znam ništa o proricanju. Govorim vam dakle da su godine od plodonosnog utjelovljenja Sina Božjega bile dostigle brojku od 1348, kada se u slavnoj Firenci, najljepšem od svih talijanskih gradova, nastanila smrtonosna kuga. Je li zbog djelovanja nebeskih tijela, ili zbog pravednog Božjeg gnjeva koji je zbog naših rđavih djela pao na smrtnike kako bi ih popravio, ona je, počevši se širiti par godina prije iz istočnih krajeva, istim tim smrtnicima oduzela nemjerljivi broj života, te se harajući stalno iz mjesta u mjesto prema zapadu, sijući bijedu, nastavila širiti. U borbi s njom nije vrijedila ni ljudska razboritost, ni poduzete mjere prema kojima su određeni službenici čistili grad od velikih prljavština i zabranjivali ulaz svakom bolesniku. Ni mnogi savjeti o zaštiti zdravlja, a uz to pomagale nisu ni molitve što su ih ne jednom, već mnogo puta vjernici u naloženim procesijama ili na druge načine upućivali Bogu. A u liječenju bolesti ni liječnički savjet, niti bilo koji njihov proizvod ne imaše učinka. Štoviše, je li to bilo zbog prirode bolesti koja to ne dopuštaše? Ili zbog neznanja vidara koji joj nisu znali uzrok, te joj se stoga ne mogaše odgovarajućim sredstvima suprotstaviti? Ne samo da malo tko ozdravljaše, već gotovo svi do trećega dana pojavljivanja rečenih znakova, netko brže, netko sporije, a većina bez groznice ili druge neugode, umirahu. I bijaše ta kuga jača, zato što se s bolesnih na zdrave prenosila zajedničkim kontaktom, baš kao što vatra zahvati suhe ili nauljene stvari kada su joj u blizini. A sada o kugi i pomoru najveće izvorne pošasti koja se započela razvijati u Splitu, tekuće godine rođenja gospodina našega Isusa Krista 1348. dana 25. mjeseca prosinca. Jao boli. Koji bi duhovi ili jezici ljudi mogli izraziti i izložiti tako strašne i vrlo jadne i vrlo nesretne dane zla, koji su se prije i poslije nadolaska razuzdanog pomora izvorne pošasti ljudskome rodu u kratko vrijeme dogodili zbog mnogih i različitih zločina koje su počinili protiv Boga. Veliki potres strahovito je vladao na mnogim mjestima i u mnogim dijelovima svijeta, zbog čega su mnoge zgrade ležale na zemlju oborene. O ljudi, građani, upravo sam saznao da me kralj Edip strašno oklevetao.
Zar zaista mislio da sam nagovorio vraća da laže? Kreonte, usudio si se doći. Bez stiga ulaziš pod moj krov, a očito da si onog čovjeka ubojice sada kradljivac moga prijestva. Ma daj me prvo poslušaj, pa onda sudi. Vješ si ti govornik, ali ja sam loš slušat za takve kao što si ti. Kradljivce i lažljivce. Reci onda barem, zašto te takav vijest na mene obuzeo? Jesi li me ili nisi nagovarao da odem po slijepo vrać? Sada bi te opet na to nagovarao. Reci mi, koliko ima godina od kada je Laj umro? Dugo. Davno je tome bilo. Jel se i tada taj vrać bavio vraćanjem? Isto tada je bio mudar, isto poštovan. A potragu za mrtvim niste napravili? Jesmo. Kako ne? No ništa nismo doznali. Zašto tada taj vrać ništa nije rekao? Ja ne znam. A kad ne znam, volim šutjeti. Voliš šutjeti, jeli? Obojica znamo da taj vrać ne bi tako govorio, da tako i ti ne misliš. A sve si to mislio i želi za vlašću prijestup. Ma daj promisli. Misliš li stvarno da bi u strahu želio vladati radije nego bezbrižno spavati, a imati zapravo istu moć kao što ja sada imam? Ja ne želim biti kralj, nego raditi isto što i kralj. To ono što svaki čovjek želi. Sada sve od tebe primam bez straha. Da vladam sam, tada bi sve preko srca radio. Pa zašto bi meni kraljevska čast bila draža nego vlast, gospodstvo bez brige? Sada me svi miluju, sada me svatko pozdravlja, sada mene tražu oni koji tebe trebaju. Pa kako bi ja to sve pustio, a ono što ti imaš, brigu i muku uzeo? Ja takvih misli nemam, a za dokaz tome u Delfi idi pa pitaj. Proročanstvo sam ti po istini javio, ako saznaš da sam s vraćem nekakvu urotu skovao, zgrabi me i ubi, ne s jednim glasom, već s dva, mojim a i tvojim. Bez suda s pustom sumnjom nemoj kriviti me. Nije pravedno lošega čovjeka smatrati poštenjakom, a pošteno ga lošim. A s vremenom ćeš i sam to spoznati, jer vrijeme je to koje će pokazati pravog čovjeka, a lošega moći ćeš prepoznati za jedan dan. Dok je Europa strepjela da Avet ne stigne do nje kopnenim putem, donijeli su je morem sirijski trgovci te se tako gotovo istodobno pojavila u više sredozemnih luka. Jedan čovjek iz austrijske provincije, koji se kao turist zadržao nekoliko dana u Veneciji, umro je čim se vratio u svoj gradić. Simptomi su bili više nego jasni i tako su u njemačke novine dospjeli prvi glasovi o pošasti u gradu na lagunama. Venecijanske gradske vlasti odgovorile su kako zdravstveno stanje grada nikada nije bilo bolje i poduzele najnužnije mjere za suzbijanje bolesti. Međutim, koliko god poglavarstvo poricalo i zataškavalo stvar, smrtnost se sve više povećavala u tjesnim uličicama. Rijetki su bili slučajevi ozdravljenja, od njih stotine umiralo ih je 80-ak, a na početku lipnja potajice su se napunile barake za karantenu u gradskoj bolnici. Ali, strah od opće štete, skrb za nedavno otvorenu izložbu slika u javnim parkovima, zabrinuto zbog silnih gubitaka koji bi nastali uslijed panike i ozloglašenosti u trgovinama, hotelima i svekolikom turizmu, sve to u gradu bilo bitnije od ljubavi za istinu i poštivanja međunarodnih ugovora. Sve to natjeralo gradske vlasti da se drže politike prešućivanja i opovrgavanja. Glavni medicinski inspektor Venecije, čovjek zaslužan, ogorčeno je sišao sa svog položaja i na njegovo je mjesto došao poslušni čovjek. A Puk je za sve to znao. Korupcija visokih dužnosnika udružena sa općom nesigurnošću i izvanrednim stanjem u koje je prijeka smrt dovela grad, sve to izazvalo stanovit pad morala među nižim društvenim slojevima i probudilo mračne i antisocijalne nagone, što se očitovalo u neumjerenosti, bestidnosti i porastu kriminala. Kralju! Sada i meni reci, radi čega si se na moga brata tako razljutio? Tvrdi da sam ja Lajev ubojica. To sam od sebe tvrdi ili mu je neko drugi tako rekao? Pa njemu je jezik čist, ali je zato zlogukog vraća na mene poslao. Ma ne brini toliko, Edipe. Poslušaj me što ću ti reći, pa ćeš shvatiti da ne postoji ljudski stvor s proročkim darom. Jednom je Laju došlo proroštvo da će od sina njega stići sudba smrt, što će se od mene i njega roditi. A njega su ubili stranci na Tropuću. Našem je djetetu koje ni 3 dana nije imalo u strahu od tog proroštva nožice u gležnju zapeo i dao da ga provedu na neprohodnu planinu. Apoloni izvršio riječ da će dijete oca ubiti. I eto, to ti je proroštvo.
Zato nemoj brinuti zbog Terezijinih riječi. Jer što kaže Bog da treba tražiti, sam će na kraju otkriti. Ženo, crna slutnja i nemir su mi obuzeli dušu kad sam čuo to što si rekla. Zašto? Jesi li sada rekla da su Laja ubili na Tropuću ili mi se to samo učinilo? Da, tako su rekla. A gdje je to mjesto? Zemlja se Fokida zove. Tamo se susreću putevi iz Delfa i Dauli. Prije koliko vremena se to dogodilo? Pa ne pune, nego si ti preuzeo vlast. O Bože, što si mi to učinio? Pa što je, kralju? Strepim kad te pogledam. Ne pitaj me još ništa, nego govori, pričaj. Kakav je bio Laj? Kako je izgledao? Koliko je godina imao? Pa, visok. Tek je počeo sjediti, dosta sličan tebi. Jao, meni. Grozno sam prokletstvo ne znajući ugazio. Zašto? Kako me je samo strah da dobro vidi vrać. A kažeš li još jednu stvar, jasnije će se biti. Dobro, reći ću ti kad čujem pitanje. Je li Laj bio sa malo ljudi ili ga je velika pratnja kao kralja pratila? Samo petorica su bila, među njima i glasni. Sada je sve jasno. A tko vam je javio vijest o njegovoj smrti? Jedan rod, jedini koji se spasio. Je li on sada negdje u blizini? Ne. Jer kada se vratio i vidio da ti vladaš, ponizno me molio da ga pustim na selo živjeti. Može li brzo ono doći? Može, ali zašto to želiš? Ali valjda sam i ja vrijedna kralju da čujem ono što te može. Kome ću vrijednijem nego tebi reći kakva me sreća prati? Korinčanin Polib mi je bio otac, a mati me ropa. Neki prijatelj, dosta pijan u tom trenutku, mi je rekao da ja nisam sin svoga oca. Odmah sam sljedeći dan roditelje pitao, a oni su samo uporno poricali tu glasinu koju sam čuo. Ipak, potajice sam u Delfe krenuo, a tamo mi Feb najavi druge strahote. Da ću majku oženiti, da ću na svijet donijeti porod koji će ljudima biti strašan i da ću rođenoga oca ubiti. Kad sam to čuo, pobjegao sam iz korita misleći da bježim od groznog prokletstva. Putujući sam stigao do mjesta gdje kažeš da je Laj poginuo. Kada sam bio na tom Tropuću, dvojica su me sa puta nasilno zbacili, pa onda iz ljutnje prvo jednog, onda drugog udari. Kasnije i ostala iz pratnje posmićena. Ako je jedan od tih ljudi bio Laj, postoji li sada nesretni čovjek od mene? Postoji li netko tko je mrži bogovima? Što sada da radim? Ako odavde moram otići, a u domovinu se ne mogu vratiti, jer ili ću se majkom oženiti ili oca ubiti. Još malo nade imam. Zato ću pastira pričekati. A što planiraš kad on dođe? Rekla si da su Laja ubili razbojnici. Ako i on to isto bude rekao, onda to nisam bio ja jer ja sam bio sam. Ali ako kaže da je to djelo jednoga čovjeka, onda nema sumnje da se o meni radi. Ma razbojnici su bili. Sav grad je to čuo, a ne samo ja. Ti dobro sudiš, ali ipak nekoga popastira pošalje. Dobro, doći će. A sad uđimo u dvor. Neću učiniti ništa što ne želiš. Elementarne su nepogode doista obična pojava, no ljudi teško u njih vjeruju kad ih snađu. Svijet je doživio toliko kuga koliko ratova, a ipak i kuge i ratovi zateknu ljude uvijek nepripravne. Kad bukne rat, ljudi kažu, to neće trajati, to je preglupo. Rat je zacijelo preglup, no to ne smeta da ne bi trajao. Glupost. Glupost je uvijek uporna. Svijet bi to primijetio kad ne bi uvijek mislio samo na sebe. Naši sugrađani bijahu u tome kao ostali svijet. Mišljahu na sebe. Bijahu, drugim riječima, humanisti. Nisu oni vjerovali u spomenute nepogode. Elementarno zlo nije po ljudskoj mjeri, pa čovjek drži da je to nešto irealno. Ružan san koji će proći, no on uvijek ne prolazi,
nego se nastavlja, a prolaze ljudi. I to ponajprije humanisti, jer nisu poduzeli mjere opreza. Naši sugrađani ne bijahu više krivi nego ostali svijet, pa samo su zaboravili biti skromni. Oni su vjerovali da je njima još uvijek sve moguće, što bi pretpostavljalo da su spomenute katastrofe zapravo nemoguće. Oni su se bavili i dalje svojim poslovima, spremali se na put, stvarali zaključke, imajući svoj sud o ovome ili o onome. Naši sugrađani vjerovali su da su slobodni, no nitko neće biti slobodan dok bude elementarnih zala. 30 je velikih epidemija kuge, što i bilježi povijest, pokosilo blizu 100 milijuna ljudskih života. No, što je 100 milijuna mrtvih? U ratu čovjek više ne zna što je mrtvac. A kako mrtav čovjek nema konzistencije, nije konkretan ako ga nismo vidjeli. Pa, 100 milijuna mrtvaca, rasijanih diljem povijesti, nije ništa. Magla koju ne možemo oblikovati. Zašto dolaziš, Tranše? Nosim vijesti tebi, to je mužu, gospodin. Kakve vijesti? Od koga? Iz Korinta. Ta vijest će se seliti, ali žalostiti. Pa kakva je to vijest koja ima dvojaku moć? Tvog muža proglasit će kraljem islamske zemlje. Pa kako? Starac Polin više ne vlada. Umra, gospodin. Molim? Brzo javite gospodaru da moj otac mrtav! Pa gdje ste sad, proroštva Božja? Dugo sedim boja od da će oca smaknuti, a na kraju je sam svojom smrću umro, a ne od sina. Kolera koja je prve žrtve pokosila u tržičnim lokvama, u 11. tjedana odnjela najviše ljudi od kako se pamti. Dotad su neke znamenite pokojnike ukapali ispod crkvenih ploča u nedostupnome susjedstvu nadbiskupa i kanonika, dok su one manje bogate ukapali u samostanskim dvorištima. Sirotinju su pokapali na groblje iz kolonijalnog vremena na vjetrovitu brežuljku. Groblje je bilo prepuno, već nakon prva dva tjedna kolere. Bolest je bijesnjala među crnim pučanstvom koje je bilo brojnije i siromašno, iako zapravo nije gledala ni boju ni podrijetlo. Prestala je isto onako naglo kako je počela, a broj žrtava nikad se nije znao. Ne zato što se ne bi mogao utvrditi, nego zato što je jedna od naših najrasprostranjenijih vrlina šutnja o vlastitim nesrećama. Jokasta, što se to događa? Došao je glasnik iz Korinta. Javlja da tvoga oca Poliba više nema. Umro je. Što? Kako? Malen udar smiri tijelo, starče. Oh, uzaludno pitsko proročanstvo po kojem sam oca trebao ubiti. On je umro, a ja se ovdje ni mača nisam taknuo. Kriv sam jedino ako je starac umro čežnji za mnom. Pa nisam li ti već odavno rekla da tim proroštvima ne trebaš vjerovati? Jesi, ali strah me obuzeo. Dobro. Sad si više ni srce ni dušu time nemoj mučiti. I braka s majkom se ne treba bojati. Zašto da se čovjek bilo čega boji? Kad slučajno svijetom vlada i ništa se unaprijed jasno ne vidi. Najbolje kad nekome zmisli i bez glave može živjeti. Zašto da se bojiš svadbe s majkom, kada su mnogi smrtnici u snu već spavali s majkama? I oni, koji za to ne mare, najlakše podnose ovaj život. Sve si lijepo rekao. Ali bojati ću se dokle god mi je majka živa. Ipak je jasan znak tvog oca grob. Jasan, ali žive majke se bojim. Zašto se kralju žive majke bojite? Jer mi je grozno proročanstvo stranče rekao Bog, da ću mater objubiti svoju i da ću svojom rukom krv svoga oca proliti. Zato sam odavno iz Korinta otišao.
Toga se bojiš? Zašto onda ja ne bi oslobodio toga straha, kralju? Ako to uspiješ, vrijedno ćeš hvalu od mene primiti. Bez razloga ti imaš strah. Polog ti nije bio nikakav protiv. Što to govoriš? Otac mi je bio. Nije to narodio, jer da. Zašto me onda svojim sinom zvao? Iz mojih ruku te na dar primio. Ti si me negdje kupio. U Gudorima, Hitrovom sam te našao. Bio sam ti u tome trenutku spas. Jesam li trpio kad si me našao? Pogledaj se gležnjive i značaš. Mnogo su ti bile probodene. Zato su ti ime Edip dali. A tko mi je to napravio, otac ili majka? Ne znam, to znao neko je te tamo donio. Ko je to bio? Pastir, bio je jedan od lajvih ljudi. To je isti čovjek koji se traži da dođe. Pite žene. Kasla, misliš da je to zaista isti čovjek? Edipa, ne slušaj nikoga, molim te! Pa kako da zanemarim to što sam čuo? Za... Trag svoga roda! Za Boga, Edipe, ako mare za svoj život, molim te, poslušaj me, dovoljno je da ja trpim. Umukni, ne mogu te više slušati, istinu želim čuti! Ja ti samo najbolje želim! To tvoje najbolje mene već odavno peče! Ne da Bog da saznaš tko si! Ko će mi više neko toga pastira donijeti? Istinu želim čuti! O jadniče, to jedino ja mogu reći. Golema većina zaraženih španjolskom gripom nije osjetila ništa više od simptoma obične gripe, grlobolju, glavobolju, vrućicu. I kao što je slučaj kod obične gripe, većina oboljelih u proljeće 1918. godine oporavila se. Bilo je rijetkih slučajeva u kojima se bolest pogoršala i neki su od tih nesretnika preminuli, no, iako žalosno, nije bilo neočekivano. Isto se zbivalo svake zime. No, kada se bolest vratila u kolovozu, nije više bilo nimalo uobičajeno. Ono što bi otpočelo kao obična gripa, brzo je preraslo u nešto daleko zlokobnije. Sama gripa bila je teža i postojala je veća vjerojatnost da se zakomplicira upalom pluća. U stvari, upravo je bakterijska pneumonija bila uzročnikom većine smrtnih slučajeva. Oboljeli bi počeli teško disati. Bolest je napadala cijelo tijelo. Ljudi su spominjali vrtoglavicu, nesanicu, gubitak sluha i osjeta mirisa, zamućen vid. No najstrašnije od svega bio je način na koji je gripa napadala, nečino bez upozorenja. Obilježje onovremene gripe bilo je to da je pojavi simptoma prethodilo razdoblje snažne letargije. Najmanje dan, ponekad i dulje, zaražena osoba bila bi najizgled dobro, no bila bi zarazna. Ako bi netko 1918. godine čuo susjeda ili rođaka kako kašlje ili bi ih vidio kako padaju pred njim, postala je realna mogućnost da je i sam zaražen. Španjolska gripa dolazila je kao tat u noći, napadala je brzo i podmuklo. Starče, reci mi, jesi li ikada bio lajer rob? Jesam, ali ne kupljen nego na dvoru od tamo. A na kojim mjestima si najviše boravio? Na Kiterovi. Poznaš li ovog ovdje čovjeka? Ne mogu se sjetiti. Zar se ne sjećaš da sam jedno dijete tamo na Kiterovi dao? Ne razumijem zašto me to sad pitaš. Ovaj čovjek je taj kojeg sam krv na ruke predao. Šuti! Ne govori više o tom! Starče, ne ušutkava ga, ne odgovori što te pita! Što želiš znati, dobri kralj? Ne želiš ništa reći djetetu za kojeg te pitam. Ma brlja, bez veze! Ako nećeš milom, onda ćeš silom reći! Primite ga, ruke mu svežite, prisilite ga da odgovori! O, jadan ja! Pa zašto? Što želiš znati? Jesi li mu ili nisi dijete predao? Jesi. I kamo sreće da sam tada iz ove zemlje nestao. To će ti se sada dogoditi ako ne kažeš istinu. Pa rekao sam upravo, da, dao sam mu dijete. A od koga je bilo to dijete? Je li bilo tvoje ili nekoga drugoga? Nije bilo moje, od drugoga sam primio. Od koga? Ne pitaj da li je kralju bogovat. Ali pitam! Lajera je dijete bilo. Za sve ostalo možeš pitati gospu u svojoj kući. Ona ti ga je predala? Da, ona. Zašto? Da ga uništi. A ona ga je rodila? Da, ali se Božji glas ne može. Kako glas? Da će roditelj ljubiti. Zašto si ga ovome ovdje predala? Sažalio sam se na djetetu gospodinu. Bojao sam se da će se vratiti u kraj odakle je i sam došao. Ali najbolje što je moglo biti na kraju ispod. Ako si zaista ti taj kraj, svjesni ću se sve. Sada sve na vidjelo izlazi.
O, svjetlo, neka te zadnji puta sada gledam. Ispalo je da se rodih od kog ne valja, živih s kim ne treba, ljubih kog mi grijeh. Oj, rode mi čovječi, kako te jednako cijenim koliko ništa. Tko sebi ubere sreće više no toliko, to misli da je sretan. Al tek što to pomisli, padne. Tvoj živ primjer dok imam ja, tvoj, da, suđeni udes tvoj, jadni Editen, jednog čovjeka sretnim ne držim. Kasnije su se svi složili da je javno kupalište trebalo ranije zatvoriti. Složili su se i da je zdravstvena edukacija trebala biti izravnija i provedena na vrijeme. Svi su se također složili da su banke krvi trebale ranije testirati zalihe krvi i da je istraživanje virusa AIDS trebalo početi ranije. I da su znanstvenici trebali zanemariti svoje sitne razmirice. Svi su se naknadno složili da su mediji trebali puno ranije i kvalitetnije pratiti vijesti o epidemiji i da je vlada trebala napraviti puno, puno više. Dok su se oko svega toga složili, bilo je dakako prekasno. O ljudi, što od srca za dom labda ako vi još marite, ovu kuću ni vode najvećih rijeka ne mogu isprati. Zlo se veliko dogodilo. Božanska glava Jokasta je mrtva. Sama si je život oduzela. Razražena je u kuću ušla i u bračne odaje potrčala. Kosu si je noktima čupati stala. Čim je ušla, krenula je davno pokojnog Laja zazivati i spominjati svoj tadašnji porod zbog koga je stradao, a zbog koga je ona tom svom istom porodu jadnu djecu rađala. Oplakivala je nad krevetom u kojem svoj porod porodi, muža od muža, od djece djecu. Tada Edip u kuću nahropi. Više nismo nju mogli gledati, nego njega kako mahnito posvuda trči i traži nas da mu mač damo. I pita gdje da se ženu traži. Ili bolje reći majku, svoje krilo i krilo svoje djece. Nasrne tada na dvokrilna vrata, izbije ih iz vratnica i navali unutra. Obješenu gospu tada ugleda smo. Letenom si je zamkom vrat stegla. A kada je on spazi, jadan silno rikne, konopac odriješi i na tlove spusti. I dalje je bilo strašno gledati. Tada je s haljine trgne zlatnu iglu, digne se i sjenice si u očima probode. Kaže da one više neće gledati ni njega, ni zla koje je učinio. U mraku će, koga nije smio gledati od sada, poznavati neće koga je želio. Tako govoreći, vjeđi si je više puta, ne samo jednom udario. Krvave zjedite su mu bradu kvasile, ali nisu to bile te kapljice krvi, nego se crna krv kao kiša u jedan mah prosula. I muža i ženu je zajedno stiglo zlo. A ona sreća, biješe nekad baš prava sreća, a sada samo uzdisanje, bijeda, smrt i sramota. Imena tome zlu nema koje ovu kuću zadesilo. Evo ga, sad viče nek se vrata svim građanima otvore, da vide ubojicu oca, a majke ne da se reći. Sam sebe će iz zemlje, kaže, prognati. U dvoru ostat on proklet neće. Sad mu treba vodič, bol je već ono što se da podnositi. Vrata se otvaraju. Vidjet ćete da se možete sažaliti i nad onom što mrzite. Ja mene, jadno gali mene, gdje sam prošao? Sudbino, o kamo si me dovela?
Grozna dijela. Kako li oči podnese ovako zatrt? Koji bog potečete? Dragi Apolon. Apolon koji mi je i muke zadao. Svojim rukama sam si iskopao oči. Pa što će mi vid, kad nemam što lijepo gledati? Mili, vodite me što brže odavde. Vodite veliku nesreću. Najvećeg prokletnika i smrtnika. I samim bozima najmržeg. Propao onaj koji mi je okove sa gležnjeva skinuo i tako me od smrti obranio. Da sam umro taj dan, ni meni, ni milima ne bi bilo ove tuge. Onda ne bi bio očev ubojica, niti bi me majčinim suprugom svijet zvao. A sada sam bijednik. Rodio sam se od griješnice i u braku sam s onom koja me je rodila. Ima li od kakvog zla veće zlo? Edipa stiže to. Strašno je ovo što ću ti reći, Edipe. Ali bolje bi bilo da te nema, nego da živiš slijep. Neka mi više nitko ne kaže da nisam najbolje napravio. Pa kakvim bih očima gledajući mogao majku i oca kad u had dođem pogledati. Njima sam napravio nešto što zaslužuje veću kaznu od vješala. A kako bih tek djecu mogao pogledati? Zar je to za mene željan prizor? Nikada. Nikada više neću gledati ovaj grad, kule, kipove. Ja sam svima naredio da pronađu i prognem Lajevog ubojicu. A kada sam saznao da sam to ja, kako ih mogu ponovno u oči pogledati? Ne, nipošto. Da mogu i uši bih se začepio. Vrelo sluha. Potpuno bi svoj bijedni lik zagradio da budem slijep, potpuno gluh. Jer slatko je kad misli bez jada borave. Bogova vam, što čekate? Prognajte me, ili ubijte, ili u more bacite da me više nitko nikada ne vidi. Usudite se taknuti bjednika. Slušajte, ne bojte se. Moje jade nijedan smrtnik osim mene ne može trpjeti. Zašto sjećanje na pandemiju treba vrijeme za razvoj? Možda je jedan razlog i taj što nije lako prebrojati mrtve. Ne nose odore, nema izlaznih rana, ne padaju u ograničenome području, umiru u velikom broju, u kratkom razdoblju, na golemim prostranstvima. Sjećanje je aktivan proces. Pojedinosti treba osvježavati kako bi se zadržala, no tko želi osvježavati detalje pandemije? Rat ima pobjednika, no u pandemiji, pandemija je jedini pobjednik. Evo Kreonta. On je sada u ovoj zemlji umjesto tebe jedini čuvar. On će odrediti što će s tobom biti. Kreonte, što brže me odavde baci. U neku zemlju gdje neće živoga stvora biti da s njim zborim. Ja bi to što kažeš rado činio. Ali ipak trebam Boga pitati što mi činiti. Ali nije li Bog već jasno rekao da ubojicu Laja trebamo progoniti? Da, rekao je. Ali bolje ponovno pitati. A što se za bijednika poput mene više ima pitati? Pa valjda će sada i sam u Boga vjerovati. Ono što te molim, Kreonte, je da Jokasti u dvoru grob spremiš.
a mene ovaj grad živoga više nikada kao stanovnika ne treba primiti. Za mušku mi se djecu Kreonte ne brini, jer muškarci, gdje god da bili, nikada neće biti kruha gladni. Ali moje jadne djevojke, kojima stol nikada nije bio beznane prostor i koje su sve samo dijelile, za njih se pobjeni. A dosta je bilo tog plaća, u kuću sada pođi! Znaš li pod kojim uvjetom ću pođi u kuću? Reci. Ako me iz ove zemlje što prije probneš. Što tražiš, Bog će ti dati. Vodim me. Pogledajte Edipa, grozna nesreća ga poklopi, a zagonet koji je slavno znao, prvak je bio u svome gradu. Zato neću ja, dok zadnji onaj danak ne vidim, baš smrtnika ni jednoga sretnim slaviti, dokle god ne stigne života kraju, a ne zadasi ga jad. Više nego ikad do sad svjesni smo da smo svi na istom brodu. Virus je glup, besmislen i potrebna nam je znanost kako bismo ga nadzirali. Možda ovo trenutak za odmak od panike i za mislnu refleksiju. Situacija je preozbiljna da bismo paničarali. I to ne znači samo postupati mirno i to će završiti. Čak i ako se vratimo u normalno stanje, to više neće biti ono normalno od prije. Trebamo promijeniti naš način života i sačuvati našu duhovnost. Reći ću ovo na najciničniji mogući način. Biološki gledano, virus može biti benevolentna stvar. Društvo će se riješiti svojih starijih, nemoćnih, bolesnih, a one koji prežive će biti puno zdraviji. No je li to poanta ljudskosti? Koliko znam, zadnji režim koji je to pokušao je bio nacizam. Jesmo li takvi ili smo duhovna bića? Mi smo duhovna bića. And a mirror's reflection, I'm a dancing with myself. When there's no one else inside, I'm in the crowd and lonely night. Well, I wait so long for my love vibration, and I'm dancing with myself. Dancing with myself. Dancing with myself. When there's nothing to lose and there's nothing to prove, I'm dancing with myself. Sink another drink, 'cause it'll give me time to think. If I had a chance, I'd as a woman to dance, and I'd be dancing on with myself. Dancing on with myself. Dancing on with myself.
drink, 'cause it'll give me time to think. If I had the chance, I'd ask the one to dance, and I'll be dancing with myself. I'll dancing with myself. I'll dancing with myself. If I had the chance, I'd ask the one to dance. If I had the chance, I'd ask the one to dance. If I had the chance, I'd ask the one to dance. To dance and not be dancing with myself. I'm dancing with myself.